zagrebačkim ulicama vozimo se. Zagrebe, Zagrebe, idemo, idemo kući. Sedamnaest i 43, 10 stupnjeva. Nekakva je gužva. Pogledajte ovaj tempo, ovu gužvu. To je, to nije za mene. Monitor. Malo manje od naših televizora u sobi. Jesam rekao da je 17 sati 44 minute, jesam, al? Jesam rekao da je 10 stupnjeva, jesam, dobro. A, para, para, pa, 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 pa. S lijeve strane zgrada Vjesnika. Koliko automobila, koliko naroda. Jel vidiš ti ovo sve, a? Jel vidiš? Bježmo od tramvaja. Evo sad zamisli da se voziš u tramvaju. Jer zamišljaš? Da. Još malo pa ćemo doći na jedno mjesto. Kakve gužve. Sveti onaj moj otočac kralja Zvonimira, jedna ulica i vozi. I sad ovako svaki dan, svaki dan. Devet stupnjeva. Temperatura lagano počinje padati. Sad će još malo, 18:00 ili 6 sati.
Kako ide ova nova pjesma? Kraj Save raste cvijet, jel? Kako pjeva ovaj neki? Fora pjesmica. Ne znaš, a? Šta sad? Sad moramo skrenuti, a? Radovi u tijeku. Pravi se. Pravi se nešto, uređuje se most, da ne bi propao, pa da budeš u Savi gost. Drage Zagrepčanke i Zagrepčani, lijepi pozdrav od našeg YouTube kanala TV Loki i mi lagano idemo prema suncu i idemo kući. Doviđenja.